Pozdrav, ovdje je Spektor Matija i danas pred nama imamo i predivni crni Nissan Qashqai iz 2016. godine s automatskim mjenjačom i 1.6 dizelskim motorom snagom od 96 kW. Evo, auto ima par sitnih oštećenja. Ovdje napred i ovo. To bi ukratko bilo to. Sveukupno gledano, auto u odličnom stanju. Isto tako, prošli smo ga s uređajem za mjerenje debljine laka, te utvrdili da je sve u tvorničkom stanju. Sad ćemo pokazati kako to izgleda u praksi. Evo, znači sve do 150 mikrona je tvornički lak. Auto je bogato opremljen isto tako, a od opreme izvana istaknuo bi vam imamo prednja LED svjetla, prednje parking senzore, prednje maglenke, imamo isto tako i prednju parking kameru. Kamere su 360, znači isto tako imamo i na retrovizorima. Imamo ove lijepe alu felge, straža tonirana stakla. Kao što sam rekao, i na retrovizorima imamo parking kamere, 360. Gore imamo krovne nosače. Od ostraga su nam LED svjetla. Dolje imamo isto parking senzore i isto stražnju parking kameru. I još evo da vam pokažem na ovom retrovizoru. Kao što rekao, 360 stupnjeva. Već sa svih strana. Kao i za očekivati za jednog SUV, auto je veoma prostran. Evo, sad ću vam pokazati prtljaž pa da vidite i sami. Evo, vidite sami koliko prostora ima. Ovdje nam je još jedan dodatan prostor. I ovdje ispod imamo kit za krpanje guma. I kao što vidite, imamo i kuku koja se ispod namontira. Naravno, stražnja klupa je prijeklopna. To ću vam sad demonstrirati. No, prije toga bi napomenuo da imamo naslon za ruke ovdje. Evo, ovako se spusti. Dobijemo sve u jednoj ravnini. Sad ću vam pokazati kako auto radi. Isto tako imamo keyless entry, znači možemo, ako imamo ključ u džepu, otključiti ili zaključiti auto pritiskom na ovaj gumb. Auto radi bez problema, a to smo dokazali s uređajem za dijagnostiku koji nam je pokazao da je sve u redu, znači dijagnostika je čista. Auto ima prođenih 191.195 km i kao što vidite čita prometne znakove. Isto tako ima automatsko kočenje u slučaju naleta vozila ili pješaka, te imamo lane assist. Svi podizači prozora su na struju, isto tako i vanjska ogledala koja su ugrijana i sklopljena na struju. I u njima imamo side assist koji nam pomaže pri tome ako nam neko dođe iz mrtvog kuta, auto će nas upozoriti. Imamo automatsko paljenje svjetla, isto tako i brisača. Imamo tempomat, navigaciju, naravno dodirni je ekran. Možemo se spojiti isto tako s mobilnim uređajem preko Bluetootha. Zatim imamo dvoznosku automatsku klimu. I ovdje ispod nam je dodatni USB priključak. I imamo grijanje prednjih sjedala, kao što vidite. I isto tako unutrašnje ogledalo automatski zatamnjujuće. To bi ukratko bilo to. Auto će danas biti oglašen na našoj Neostar platformi, gdje vam možete vidjeti i dogovoriti se za probnu vožnju na koju dolazimo mi kao Neo inspektori, pa se tamo vidimo. Pozdrav!